svega ima, plaža je dosta čista, uredna, evo vidite. Ali Banja Lučana nema. Vrbat i Serliboje teče ostrvo, preko puta Vuk tamo, neki tabači moji. Sve kako je to lijepo. 14. septembar 2011. godine, sati negdje pola pet, posle podne. Malo da primaknemo, da to nema nigdje na svijetu, pogledajte kako je to lijepo. Bilko Kačar i Husein, evo ovdje pale njihov amor, nižara, evo to je tu. Naravno, najviše pali Banja Lučana. Ovako nešto ostavljati, to je, da kažemo, nakupu narodnjački Bogu plakati. Bogu plakati, ovako nešto ostavljati iza sebe. Toliko da sad